Dobar dan, dragi učenici. Danas ćemo se na satu likovne kulture baviti ljudskim tijelom. Na kraju današnjeg sata moći ćete prikazati pokret tijela u formi krokija. Početak pitanje. U kakvom je položaju vaše tijelo trenutno? Pretpostavljam da ste mirni, ali svako malo tijelo pomaknete i bar nekim njegovim malim dijelom napravite pokret, nije li tako? Sigurno ste više puta igrali s prijateljima igru pantomime, te ste pokretima tijela pokušali objasniti neke pojmove. E pokušajte sad odglumiti pokrete čovjeka koji svira violinu. Oponašajte radnju sviranja pomicanjem ruke. Jeste? A sad zaustavite pokret. Kada crtamo pokret, to je pomalo poput igre pantomime. Ne možemo prikazati pokret koji traje, već na neki način ga zaustavljamo i prikazujemo jedan njegov specifičan dio. Svakodnevnim i uobičajenim pokretima našeg tijela puno ne razmišljate, ali sigurno u pokretima koji su vezani uz sport, uz sviranje nekog instrumenta, uz ples, to jest uz vaše različite aktivnosti, potrebno je ipak malo više promišljati. Ali jeste se zapitali što omogućava kretanje našeg tijela? Naše tijelo pokreće sustav organa za kretanje kojeg čine mišići i kosti. Mišići su aktivni pokretači, a kažemo da su kosti pasivni pokretači našeg tijela. Posebna mjesta na našem tijelu su zglobovi. Oni su pomična veza, to jest mjesto spajanja dvije ili više kosti, koje se jedna u odnosu na drugu mogu kretati te nam omogućuju različita gibanja. A sada pokušajte na svom tijelu pronaći zglobove, to jest mjesta gdje se vaše tijelo može savijati. Što mislite, kako biste se kretali da nema zglobova? Možete isprobati. Znati građu, anatomiju ljudskog tijela, mišiće, kosti, to jest kako se tijelo pokreće, važno je i likovnim umjetnicima, jer tako bolje razumiju što stvara i kako nastaju raznovrsni oblici koje vide na tijelu pri nekom pokretu. Mnogi likovni umjetnici su istraživali i prikazivali ljudsko tijelo. Na prikazanom crtežu možemo vidjeti ljudsko tijelo veoma precizno analizirano i prikazano kroz anatomiju mišića. To je crtež talijanskog umjetnika Leonarda da Vincija iz 16. stoljeća. Pokazali oblik koji vide, to je specifičan pokret tijela, mnogi umjetnici koriste pripremne crteže ili skice u svom radu. Tako je i francuski umjetnik Edgar Degas koristio pripremne crteže da bi prikazao balerine koje su mu bile velika inspiracija i poticaj u njegovom stvaralaštvu. Gledajući ples balerina, Degas je analizirao njihove pokrete sa svih strana, te je koristio svoje pripremne crteže dalje, kao što vidimo i za druga dijela, slikarska ili kiparska. Došli smo do pitanja što je kroki. Francuska riječ kroki znači brz crtež živog modela, to je skica određenog položaja tijela. Na prikazanim krokima možemo uočiti određene pokrete tijela koje su umjetnici nacrtali. Možete li zamisliti da su se modeli nastavili kretati, a da su ih umjetnici uhvatili baš u određenom trenutku? Pogledajte malo bolje prikazane modele i njihove savijene dijelove tijela. Pokušajte sad odglumiti pokrete koje su modeli zauzeli. Sjećate li se koji dijelovi tijela nam omogućavaju savijanje? To su zglobovi. Krok je obično gotov za nekoliko minuta. Nakon toga model promijeni svoj položaj, to jest pokret. Pri crtanju krokija umjetnici se fokusiraju samo na ono što je važno za njihov prikaz. Evo ovdje možemo vidjeti kako je umjetnik Egon Schiele crtajući kroki naglasio samo obris, to jest konturu figure, obrisnim linijama i pritom je istaknuo samo ono što je bilo bitno za pokret tijela. Došli smo i do današnjeg zadatka.
Za njega će vam trebati papir za crtanje, crtača tehnika po izboru, to može biti dva bemekana olovka, crtač i ugljen, ovisno što imate u kući. Fiksativ za crtež može vam poslužiti lak za kosu. Inače, riječ fiksativ dolazi od riječi fiksirati, što opet znači pričvrstiti, a u ovom slučaju znači pričvrstiti trag olovke ili crtačeg ugljena za papir, to je za podlogu, da vam se ne briše trag, da se ne razmazuje, da se papir ne prlja. I potreba vam je živi model za crtanje. Za ovaj zadatak zamolite nekog od ukućana da vam bude model i zabilježite pokret njegovog tijela crtajući kroki. Ali prije samog crtanja obratite pažnju na smjer i odnose dijelova tijela, dakle na glavne dijelove, na trup, noge, ruke, glavu, zglobove, jesu li možda savijeni. Pri crtanju koristite obrisne linije. Pritom naglasite samo ono što smo rekli da je važno, položaj tijela, pokret. Ne trebate obraćati pažnju na detalje na licu, na odjeći i neke sitnice koje nam za ovaj zadatak zaista nisu važne. Crtajte 5 do 6 minuta. Dodajte koju minutu ako vam je potrebno. Neka tada vaš model promijeni pokret, to je zauzme neki drugi položaj. Nacrtajte više različitih krokija. I na samom kraju možete provjeriti uspješnost zadatka ovom tablicom. Jesam li nacrtao ili nacrtala kroki veoma brzo? Jel mi trebalo više od 10 minuta? Jesam li uspio nacrtati više različitih krokija? Je li se na crtežu jasno prepoznaje pokret tijela? Jel ga mogu prepoznati moji ukućani? Je li se jasno prikazuje obris, to je kontura tijela? Eto, vježbajte svoje oko i svoju ruku, zabavite se i hvala na pažnji.